Znate li ovog dečka? A jeste li ikada čuli ovakav refren? Svi, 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 hajmo ruke gore. Svi, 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 pjevajmo do zore. Svi, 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 pjevajmo u glas. Daniel Boto, sad pozdravlja vas. Svi, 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 hajmo ruke gore. Svi, svi, svi. Već po dolasku autobusa na Zagrebački kolodvor dočekalo ga je nekoliko obožavatelja. No i tada nismo mogli pretpostaviti što slijedi. Sad pozdravlja vas. Dragi gledatelji, Čapljina gori od nedjelje. A sad, konačno, gori i Zagreb. Moja velika želja je ispunjena. Po izlasku sunca odlučili smo Danijela povesti centrom grada u skromno razgledavanje. No mladom pjevaču bile su zanimljivije cure nego kulturne znamenitosti naše metropole. Evo te u Zagrebu, kakav je osjećaj? Ma, predobar osjećaj. Jesi Zagrebu zamišljao ovako ili? Pa, ne mogu vam baš. Tek sada kad sam u njemu tek vidim sa sigurnošću da je to prava ljepota i ljudi i sve. S kojim gradom bi usporedio Zagreb? Pa, u Parizu nikad nisam bio, ali mislim da je baš lijep kao Pariz. Tražili me da pjevam, a to mi je bilo prije nego što su me tražili da pjevam, velika želja i ta želja mi se ispunila. A ova košulja je neka markirana skupa? Da. Je. Ovo je baš jedna prelijepa košulja, to je od mog velikog prijatelja Ante Boškovića, to je jedan moj najbolji prijatelj u Čapljini. On mi je rekao, Boto, evo ti ova košulja, pa nek ti bude sa srećom. Imaš puno obožavatelja u Zagrebu? Da. Da ti pišu mailove ili kako? Pišu mi mailove i preko Facebooka i YouTubea i stvarno gomila. Kako se kaže, Facebook bruji o meni. Koji ti je neki komentar možda izdvojio? Pa, care, samo tako nastavi. Najjači si. Jel imaš djevojku? Da, već hodamo 4 mjeseca i ona gleda ovu emisiju pa šalje mi je veliku pusu. A reci mi, je li Volim te ljubomorna? najviše na svijetu. Ne. Nije? Ne. Ipak sad masu cura... Masu cura, da. Se otima za tebe? Otimaju se sve za mene. Ali ja imam jednu i... Reci mi, ko je ovo iza tebe? Ovo je naš Ban Jelačić. Dobro, otkud je on dojahao, znaš? Ne. Je li ima neko mjesto gdje bi te mogli odvesti da bih htio vidjeti ti u Zagrebu? Pa to je Cvjetni trg. Čuo sam da tamo puno mladih izlazi i djevojaka isto, mada imam djevojku, ali možemo otići. I tako smo uz Botu prošetali gradom. Bio je vidno uzbuđen te nije krio oduševljenje lijepim djevojkama. I šta ti se čini? Jao, pa ovo je prelijepo. Nisam čak ni u snu mogao ovako doživjeti. Koji ti je dio posebno lijep? Cvjetni trg. Ovo nigdje nema. Nigdje. Jedan je Zagreb. Jedan jedini. Najviše me oduševilo ovdje u Zagrebu, stvarno gomila ovih prelijepih nebodera. Za samo nekoliko sati došao je i trenutak velikog nastupa. Gužva pred klubom i nas je iznenadila. Jel ti iznenadila činjenica da je zbilja klub prepun? Ne, nije nimalo. Mislim, nedavno je bio koncert Mate Bulića. A Mate Bulić vokalnim sposobnostima nimalo ne odstupa od Daniela Bote, nije nimalo iznad njega. Odbio je ući u limuzinu čak, htio je u tramvaj bući. Ujutro ga je pokupio njegov osobni vozač kojeg smo mu dodijelili dok je tu u Zagrebu. Kad smo bili danas u gradu, šetali smo malo po Zagrebu, divio je se Zagrebu. Izrazio je želju da ne ide doma sa autom, nego da bi se htio kao i obični ljudi provozati u tramvaju. To sve govori o njemu kao čovjeku i nemam riječi za njega. Ja nisam ko drugi. Ja furam svoj stil. Ja imam svoj stil. Jer u meni ima nešto što nema niko. Boto je car! Je ovo san ili je java? Ne znam ni ja. Boto je uistinu car. A ako ovako nastavi, nećemo se iznenaditi kada jednog dana napuni Zagrebačku arenu.